Ja ću vas navigavati. Kad kažem kraj, vodiš loptu do čunja. Tek kod ovog zadnjeg čunja može biti šut. To se radi u punom sprintu. Nikako, znači prije ovog čunja ne smiješ gurnut loptu. Kad završiš, vratiš ovdje i ostaviš tu. Kreće sljedeći. Na trener ovdje zna. Bijeli. Hlad. Bijeli. Zeleni. Zeleni. Kraj. Plavi, bijeli, plavi, zeleni, plavi, bijeli, zeleni, plavi, plavi, kraj. Ja ću reći, plavo ili žuto, plavo ideš tamo, žuto ideš tamo, radimo tri puta. Ajmo. Žuto! Plavi! Plavi! Žuti! Žuti! Plavi!